Sjednica Zadarskog gradskog vijeća trajala je 14 sati. U moru rečenog ipak je projekt Maraska vrlo kontradiktoran, barem tako tvrdi vijećnik Ante Rubeša. Da li vam je poznata činjenica da su ovi slični investitori poput ovih u Bosni napravili svoj grad i da je tamo Bosancima zabranjen pristup? Meni ovo sve miriše na nešto slično poput toga. Jer evo napomenut ću vam, znači ista grupacija Dogus grupa je uzela marinu na Puntamici. Nakon tog poteza preuzela je cijeli onaj projekt od ovoga vašega Gortana, kako li se zove, gdje je Karamarko kupio stan i ovi ratni profiteri ostali, znači onaj cijeli elitni dio. Nakon toga kupio je najljepšu kuću u gradu Zadru, stara meteorološka stanica. Nakon toga ima ovaj potez Maraske parka. Znači on je jednostavno spojio cijeli obalni pojas, cijelu zapadnu, znači on je jednostavno okupirao cijelu zapadnu obalu. Veliki investitori u gradu su dobrodošli, tvrdi gradska vlast. Čini se da im svi uvjeti prolaze. Ne znam, teško mi je ulaziti u to ko nešto kupi, ko ne kupi, čije je vlasništvo. Da ja imam novaca, možda bi ja kupio. Odlučeno je da detaljni plan uređenja ide na dopunu i to po 3. put. Ja ne znam zašto idemo ovakve pretumbacije, zašto nismo odmah u startu napravili ono što smo trebali, a to je napraviti da je ova plaža, da je morski dio, obalni pojas, sve jedna čestica, i zašto nismo napravili da je ovaj put odvojen od cijelog ovoga pogona. Dobro, sad ćemo ići s ovim izmjenama i dopunama. Što će se dogoditi ako vi opet ovo što smo mi prošli put zaključili, zaključke koje smo donijeli, odbijemo? Pa tako projekt koji bi u gradu donio prvi luksuzni hotel svjetske klase ostaje u sjeni prepucavanja, tko je kome pogodovao i pod kojim uvjetima.